Možda je najokrutnija ironija ljubavi to što se najsnažnije, najinteligentniji, najuspješnije žene često nađu u odnosima s muškarcima koji ih omalovažavaju, manipuliraju i iskorištavaju. Žene koje u svim drugim sferama života dominiraju, u ljubavi postaju sjene sebe. Zašto se to dešava? Carl Jung je imao objašnjenje koje će vas šokirati. Ako prepoznajete sebe kao jaku ženu koja se uvijek nađe s pogrešnim tipom muškarca, napišite u komentarima riječ paradoks i obavezno se pretplatite na kanal, jer ovo objašnjenje će potpuno promijeniti vaš pogled na ljubav i izbore koje pravite. Pitam vas, da li poznajete ženu koja je direktorica firme, ali kući trpi muškarca koji je kritizira? Ženu koja vodi tim od 50 ljudi, ali ne može postaviti granicu partneru koji je ne poštuje? Ženu koja donosi sve financijske odluke na poslu, ali doma prepušta kontrolu muškarcu koji je ne cijeni? Ovaj video mogao bi objasniti zašto se snažne žene gube kad je ljubav u pitanju. Budimo iskreni, koliko puta ste vidjele uspješnu ženu koja pati u vezi koja je svima oko nje očigledno pogrešna? Koliko puta ste se pitali kako žena koja je tako pametna u poslu može biti tako slijepa u ljubavi? Koliko puta ste se možda i same našle u takvoj situaciji? Čujete komentare poput ona je previše jaka za njega, ne znam šta vidi u njemu, zaslužuje puno bolje, ali rezultat je uvijek isti. Najjače žene privlače muškarce koji ih na kraju slome. Osjećate li se konfuzno kad analizirate svoje ljubavne izbore? Kao da imate jedan skup standarda za sve ostalo u životu, a potpuno drugi skup za ljubav. Kao da vaša snaga koju svi poštuju nekako nestane kad je riječ o muškarcu. Ono što Carl Jung je otkrio kroz svoje istraživanje ljudske psihike je duboko uznemirujuće. Najsnažnije žene često privlače najgore muškarce zato što nose u sebi neiscijeljene rane iz djetinjstva koje ih čine vulnerabilnim na specifičan tip manipulacije. Jung je govorio o kompleksima, nesvjesnim obrascima mišljenja i ponašanja koji upravljaju našim izborima. Kod snažnih žena često postoji duboko ukorijenjen kompleks koji im šapće: moraš biti jaka za sve oko sebe. Postoji psihološki razlog zašto žena koja je pokorila svijet posla može pasti na manipulaciju muškarca koji je vrlo vjerojatno manje sposoban od nje. Jung je to nazvao shadow projekcijom. Mi projektiramo na druge ono što potiskujemo u sebi. U sljedećem dijelu objasnit ću vam tačno kako ovaj psihološki mehanizam funkcionira i zašto najsnažnije žene često biraju muškarce koji im omogućavaju da budu slabe. Oni koji razumiju psihologiju znaju da snaga često nastaje kao kompenzacija za ranu ranjivost. Žena koja je naučila da bude jaka vrlo vjerojatno je u djetinjstvu naučila da njezina ranjivost nije sigurna. Možda je imala oca koji je nestao, majku koja je bila emocionalno nedostupna ili je odrasla u okruženju gdje je slabost bila kažnjavana. Ta mala djevojčica je naučila: ako budem jaka, neću biti povrijeđena. Ako budem nezavisna, nitko me neće napustiti. Ako budem savršena, zaslužit ću ljubav. I ta vjerovanja je pratila u odraslu dob. Ali Jung je objasnio da ono što potiskujemo ne nestaje. Ono se prebacuje u naše shadow i traži načine da se izrazi. Snažna žena koja je naučila da potisne svoju ranjivost podsvjesno traži situacije gdje može biti ranjiva. Evo kako to funkcionira na praktičnom primjeru. Poznajete li ženu koja je na poslu apsolutno dominantna, donosi sve odluke, kontrolira sve procese, nikad ne pokazuje slabost, a onda kod kuće s partnerom postane potpuno druga osoba, sumnjičava, nesigurna, spremna oprostiti ono što nikad ne bi oprostila poslovnom partneru? To nije slučajnost. To je njezina potiskana ranjivost koja konačno našla prostor za izražavanje. Problem je što je taj prostor često muškarac koji tu ranjivost iskorištava umjesto da je poštuje. Carl Jung je govorio o animus, muškom principu u ženskoj psihici. Kod snažnih žena animus je često pozitivan u vanjskom svijetu, pomaže im postići uspjeh, voditi, dominirati.
Ali u intimnim odnosima taj isti animus može postati destruktivan jer privlači muškarce koji oponašaju njezinu potiskanu slabost. Zamislite ženu koju poznajem, nazovimo je Marija. Marija je uspješna advokatica koja se bori za prava žena. Na sudu je nepokolebljiva. U pregovorima je oštra kao nož. Svi je poštuju i boje se. Kod kuće je s muškarcem koji je stalno kritizira, govori joj da je previše agresivna, da nije dovoljno ženstven, da bi trebala biti manje dominantna. I ona to sluša. Žena koja se bori protiv diskriminacije na poslu, kod kuće prima diskriminaciju od vlastitog partnera. Zašto? Jer joj taj muškarac omogućava da konačno ne bude jaka, da konačno ne mora sve kontrolirati, da konačno može biti netko tko treba pomoć umjesto netko tko uvijek pomaže. S druge strane poznajem ženu, nazovimo je Ana. Ana vodi marketing agenciju s 100 zaposlenih, užasno je uspješna i svi je se dive, ali njezin partner je nezaposlen već 3 godine, živi od njezinog novca i stalno joj govori da je razlog što nije našao posao to što je ona previše ambiciozna i čini ga nesigurnim. Umjesto da ga ostavi, Ana prihvaća krivnju i počinje sebe ograničavati u poslu da ne bi prijetila njegovom egu. Žena koja donosi milijunske odluke na poslu, kod kuće se ispričava što zarađuje novac. Jung je objasnio da ovakve dinamike nastaju, jer snažne žene često imaju duboko ukorijenjeno uvjerenje da moraju zaslužiti ljubav kroz svoje postignuća. Kad nađu muškarca koji ih prihvaća unatoč njihovoj snazi, osjećaju se kao da su našle nekoga tko ih voli unatoč tome što su teške za voljeti. To je tragedija. One vjeruju da su teške za voljeti jer su jake, a u stvarnosti njihova snaga je upravo ono što ih čini nevjerojatno vrijednima. Postoji još jedan psihološki razlog zašto se to dešava. Jung je govorio o repetition compulsion, nesvjesnoj potrebi da ponavljamo traume iz prošlosti u pokušaju da ih konačno razriješimo. Žena koja je odrasla s kritičnim ocem ili nedostupnim partnerom će nesvjesno privlačiti muškarce koji joj omogućavaju da odigra tu dinamiku ponovno. Nada se da će ovaj put biti drugačije, da će ovaj put kroz svoju snagu i ljubav uspjeti promijeniti muškarca i zaslužiti njegovu ljubav. Ali Jung je bio jasan. Ne možete zaliječiti staru ranu stvaranjem nove. Ne možete ispraviti prošlost kroz sadašnjost. Možete samo postati svjesni svojih obrazaca i svjesno ih promijeniti. Evo konkretnih načina kako snažne žene mogu prepoznati zašto privlače pogrešne muškarce. Prva stvar, analizirajte svoju povijest. Kakav je bio vaš odnos s ocem? Ako je bio odsutan, kritičan ili nedostupan, vjerojatno ćete nesvjesno tražiti muškarce koji će vam omogućiti da ponovno igrate tu dinamiku. Druga stvar, primijetite razliku između kako se ponašate na poslu i kako se ponašate u vezi. Ako postoji ogromna razlika, ako ste na poslu dominantni, a u vezi submisivni, to je znak da koristite vezu kao prostor za izražavanje potiskanih dijelova sebe. Treća stvar, obratite pažnju na tip kritike koju primate od partnera. Govori li vam da ste previše jake, previše uspješne, previše nezavisne? To su često projekcije njegovog vlastitog osjećaja neadekvatnosti, a vi ih primate kao istinu. Četvrta stvar, analizirajte kako interpretirate njegovu ljubav. Da li osjećate da vas voli unatoč vašoj snazi ili zbog vaše snage? Zdrav muškarac će voliti vašu snagu, nezdravi će je tolerirati. Carl Jung je rekao da je najgori oblik ljubavi onaj gdje se volimo kroz drugu osobu umjesto s drugom osobom. Snažne žene često prave grešku što pokušavaju voliti sebe kroz muškarčevo prihvaćanje umjesto da nađu muškarca koji već voli ženu kakvu one jesu. One misle, ako me ovaj slabi muškarac voli, onda sam možda ipak vrijedna ljubavi. Ali trebale bi misliti, ja sam vrijedna ljubavi, zato ću birati muškarca koji prepoznaje tu vrijednost. Jung je objasnio još jedan ključni princip. Mi privlačimo na osnovu svojih nesvjesnih uvjerenja, a ne svjesnih želja. Svjesno možda želite snažnog, uspješnog muškarca,
Ali ako nesvjesno vjerujete da niste vrijedni takve ljubavi, privući ćete muškarce koji potvrđuju to uvjerenje. To je razlog zašto snažne žene često kažu svi dobri muškarci su zauzeti ili muškarci se plaše jakih žena. U stvarnosti, oni privlače muškarce koji se plaše jakih žena jer su to jedini s kojima se osjećaju sigurno ranjivo. Evo kako možete promijeniti ovaj obrazac. Prvi korak. Prestanite koristiti vašu snagu kao odbranu. Snaga je lijepa kad se koristi za stvaranje, a ne za skrivanje. Počnite pokazivati svoju ranjivost zdravim muškarcima koji je poštuju. Drugi korak. Prestanite privlačiti muškarce koji trebaju da ih spasište. Ako muškarac nema svoj život na redu, nije spreman za zdravu vezu s jakom ženom. Treći korak. Postavite jasne granice oko toga kako želite biti tretirani. Nećete tolerirati kritike vaše snage, nećete se ispričavati zbog svojih uspjeha, nećete umanjivati sebe da bi netko drugi bio komforan. Četvrti korak. Tražite muškarce koji su također ostvarili nešto u svojim životima. Ne morate tražiti muškarca bogatijeg od vas, ali trebate muškarca koji je ponosnom na ono što radi. Peti korak. Prestanite misliti da je vaša uloga u vezi biti oslonac za slabijeg muškarca. Vaša uloga je biti partner jednako jakom muškarcu. Jung je govorio o koincidentia oppositorum, spajanju suprotnosti. Za snažne žene to znači naučiti biti istovremeno jake i ranjive, nezavisne i u vezi, uspješne i skromne. Ne jedna ili druga, već oboje. Kad naučite biti ranjive iz pozicije snage, a ne slabosti, počet ćete privlačiti muškarce koji mogu podnijeti vašu snagu i poštovati vašu ranjivost. Carl Jung je objasnio da zdravi muškarac ne želi ženu koju može kontrolirati. On želi ženu s kojom može rasti. Ne želi ženu koja mu omogućava da se osjeća nadmoćno. Želi ženu koja ga inspirira da postane bolji. Takvi muškarci postoje, ali ih nećete privlačiti sve dok nesvjesno ne vjerujete da ih zaslužujete. Evo konkretnog primjera zdravog odnosa jake žene. Poznajem ženu, nazovimo je Sanja, koja vodi IT kompaniju. Njen partner je također poduzetnik. Kad ona ima težak dan, on ne koristi to kao priliku da ju kritizira, već joj nudi podršku. Kad ona postigne uspjeh, on ne osjeća prijetnju, već ponosno slavi s njom. Kad se ona noseću s poslovnim izazovima, on ne pokušava je popraviti ili dati joj neželjene savjete, već sluša i pita kako može pomoći. Kad ona treba biti ranjiva, on stvara siguran prostor za to. Kad ona treba biti jaka, on stoji pokraj nje. To je razlika između zdravog i nezdravog muškarca. Nezdravi koristi njezinu snagu protiv nje ili je svoja slabost u njoj. Zdravi čuva njezinu snagu i poštuje njezinu ranjivost. Jung je rekao da je najveći pokazatelj zdravog odnosa to što oboje partnera postaju bolji kroz tu vezu. Ako se vi umanjujete, potiskujete ili mijenjate da bi veza funkcionirala, to nije zdrava veza. Postoji još jedan razlog zašto snažne žene privlače problematične muškarce. One često imaju spasiteljski kompleks. Vjeruju da mogu svojom ljubavlju i snagom popraviti lošeg muškarca. Ali Jung je bio jasan, ne možete nikog promijeniti osim sebe. I pokušaj mijenjanja drugog je često bijeg od promjene sebe. Umjesto da tražite muškarca kojeg možete popraviti, tražite muškarca koji je već napravio svoj posao na sebi. Koji je također jak, također svjestan, također raste. Carl Jung je objasnio da u zdravom odnosu svaki partner mora donijeti svoju cjelovitost, a ne svoju potrebitost. Snažne žene često prave grešku što donose svoju snagu da nadomjeste muškarčevu slabost, umjesto da nađu muškarca koji donosi svoju snagu da komplement njinoj. Evo pitanja koja možete sebi postaviti da procijenite da li privlačite zdravog muškarca. Da li vas motivira da budete bolji ili pokušava da vas promijeni? Da li slavi vaše uspjehe ili se osjeća ugroženo njima? Da li poštuje vaše granice ili ih stalno testira? Da li ima svoj život i ciljeve ili ovisi o vašima? Da li vas podržava kad ste ranjivi ili to koristi protiv vas? Da li vas poštuje kad ste jaki ili to doživljava kao prijetnju? Ako odgovori na većinu ovih pitanja nisu pozitivni, vi ne privlačite zdravog muškarca.
I to nije zato što ne postoje zdravi muškarci, to je zato što vaši nesvjesni obrasci još uvijek privlače nezdrave. Jung je govorio o individuaciji van procesu postajanja ono što zaista jeste. Za snažne žene to znači naučiti biti potpuna osoba koja ne koristi svoju snagu kao masku za bol, već kao prirodan izraz svoje prirode. Kad se to dogodi, počinjete privlačiti muškarce koji također rade na svojoj individuaciji. Muškarce koji ne traže ženu da ih kompletira, već ženu s kojom mogu dijeliti potpun život. Zamislite kako bi vaš ljubavni život izgledao kad biste privlačili muškarce koji su jednako posvećeni rastu kao i vi, koji vas inspiriraju umjesto da vas ograničavaju, koji slave vašu snagu umjesto da je se boje. Zamislite odnos gdje ne morate birati između vaše snage i vašeg srca, gdje možete biti uspješni na poslu i voljeni kod kuće, gdje vašu ambiciju vide kao privlačnu, a ne kao prijetnju. To nije fantazija, to je ono što zaslužujete. Ali prvo morate istražiti zašto ste do sada privlačili drugačije muškarce. Carl Jung je rekao, sve što nas nervira kod drugih može nas dovesti do razumijevanja sebe. Umjesto da se pitate zašto svi muškarci rade ovo ili ono, pitajte se zašto vi privlačite određeni tip muškarca. Ta introspekcija može biti bolna jer zahtijeva suočavanje s vlastitim ranama i obrascima. Ali to je jedini put prema privlačenju zdrave ljubavi. Jung je objasnio da nam se sve dešava iz razloga, ne zato što zaslužujemo loše, već zato što naša psihika pokušava zaliječiti stare rane kroz nove iskustva. Problem je što često pokušava zaliječiti rane stvaranjem novih umjesto liječenjem starih. Kad postanete svjesni svojih obrazaca, možete ih svjesno promijeniti. Možete prestati privlačiti muškarce koji potvrđuju vašu duboku ranu, a početi privlačiti one koji je cijele. Ključ je u tome da prestanete koristiti ljubav kao terapiju i počnete je koristiti kao slavlje. Prestanete tražiti muškarca koji će vas učiniti cjelovitom i počnete tražiti muškarca s kojim možete podijeliti vašu cjelovitost. To zahtijeva hrabrost da budete sama dok radite na sebi. Hrabrost da postavite standarde i držite ih se. Hrabrost da vjerujete da zaslužujete ljubav koja vas ne traži da se umanjite. Ali Jung je obećao, kad naučite voliti sebe potpuno, svoju snagu i svoju ranjivost, svoj uspjeh i svoje probleme, svoju nezavisnost i svoju potrebu za vezom, počet ćete privlačiti ljubav koja vas voli potpuno. I tada ćete shvatiti da je vaša snaga uvijek bila dar, a ne teret. Da je problem bio u tome što ste tražili muškarce koji nisu bili dovoljno jaki da prime taj dar. Zapamtite, cilj nije postati manje jaka da biste privukli muškarca. Cilj je postati tako kompletna da privlačite muškarca koji može podnijeti vašu snagu. Carl Jung je rekao da je najveća tragedija to što većina ljudi umire bez da ikad postane ono što zaista jest. Ne dozvolite da vaša snaga umre u odnosima koji je ne poštuju. Vi ste rođeni da budete jaki. Vi ste rođeni da vodite. Vi ste rođeni da postignete velike stvari. I vi ste rođeni da budete voljeni upravo zbog te snage, a ne unatoč njoj. Ako ste prepoznali sebe u ovoj priči i spremni ste prestati privlačiti muškarce koji vas čine manjima nego što jeste, napišite u komentarima riječ snaga i obavezno se pretplatite na kanal jer ćemo nastaviti istraživati kako psihologija može pomoći da privučete ljubav koju zaslužujete. Zapamtite, vi niste problem zato što ste jake. Vi jednostavno još niste naučile privlačiti muškarce koji su dovoljno jaki za vas.